potpredsjednik asocijacije mladih opštog odbora SMP-a Pljevlja, diplomirani inženjer agronomije i postdiplomac, gospodin Darko Karan. Poštovani prijatelji, dragi sugrađani, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što sam večeras u prilici da govorim pred vama, pred ljudima koji su svih ovih godina ponijeli ponajveći teret svih crnogorskih reformi, tranzicija, privatizacija, ostajući pritom isti na svom časnom i pravednom putu. Također, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što sam večeras u prilici, što sam kandidat na poslaničkoj listi Socijalističke narodne partije. Partije sa kojom smo mi mladi dijelili i dobro i zlo. I u trenucima kada to nije bilo lako. Ona je bila naš način života i onda kada su prijetili, kada su nudili i obećavali. Večeras smo tu pred vama, ponovo na istom mjestu, na istom putu, sa istim ciljem. Bolji, srećniji i pravedniji život za svakog građanina Pljevalja, za cijelu Crnu Goru. Za Crnu Goru koja ima svoje razlike, ali koja neće dijeliti ljude. Mnogo je podjela koje su vještački stvarane svih ovih godina, po raznim osnovama. Ali uvijek sa istim ciljem, puko očuvanje vlasti i privilegija pojedinaca bliskih vlasti. Jedna od tih podjela o kojoj se i nije mnogo govorilo u kampanjama, bar ne drugih političkih partija, jeste podjela između sela i grada, između života ljudi na selu i života ljudi u gradu. Mnogima od nas, ne tako davno, roditelji su govorili, uči da ne bi živio na selu. Odavno se pošten, častan i vrijedan život naših domaćina smatrao za nešto što je u drugom planu, nešto što nije u trendu, nešto što treba izbjegavati i čemu ne treba učiti djecu. Mi kao poslanici Socijalističke narodne partije ćemo promijeniti tu decenijsku i višedecenijsku nepravdu. Učinit ćemo život na selu kvalitetniji i ljepši. Cilj Socijalističke narodne partije jeste Crna Gora kao mjesto u kojoj će biti zdrave i kvalitetne hrane, u kojoj će biti razvijen ekoturizam, seoski turizam, u kojoj će svaki domaćin vrijedno i pošteno i kvalitetno živjeti od svog rada. Veliki su potencijali, organska poljoprivreda, šumsko, vodno bogatstvo. Naša Pljevlja imaju 70.000 hektara obradivih površina. To je ogroman potencijal koji nije ni izbliza iskorišten kako bi trebalo. Kao stručni i odgovorni ljudi iz Socijalističke narodne partije mi ćemo se zalagati za konkretna rješenja. Povećanje agrobudžeta u trostrukom iznosu, jer je ovaj sadašnji smiješan. Donošenje svih neophodnih zakona iz oblasti poljoprivrede i prometa poljoprivrednih proizvoda, jer je to jedan od osnovnih preduslova za pristupanje Europskoj uniji. Formiranje banke za razvoj poljoprivrede. Subvencije u vrijednosti od 30% za projekte koji predviđaju prerađivačke kapacitete u poljoprivredi, preradi drveta i flaširanju vode. Transparentna i odgovorna politika prilikom dodjele koncesija na šumsko i vodno bogatstvo. Povećanje obradivih površina, sprečavanje nekontrolisanog pretvaranja poljoprivrednih površina u građevinsko zemljište. Život na selu ima perspektivu, a ljudi koji žive na selu moraju kvalitetno živjeti od svog rada. To nećemo učiniti praznim obećanjima i posjetama ministara koji ovih dana su bili u Pljevljima i u ovoj istoj sali uručivali milostinju ljudima koji to nisu zaslužili. Nisu oni zaslužili nekih 30, 50 ili 80 eura. Oni žele samo poštenu, odgovornu i kvalitetnu poljoprivrednu politiku. I to ne pred izbore, samo pred izbore kada ih se sjete. Sačuvat ćemo svaku seosku školu na koju je ova vlast udarila i ovih dana i prethodnih godina. Nijedna ne smije biti ugašena jer su to institucije posebnog značaja za ovu zemlju i ovaj narod. Trebali pominjati primjer da u jednom pljevačkom selu, kada smo duboko zagazili 21. vijek, živi jedna porodica od poljoprivrede, koja još uvijek do prije par dana možda nije imala televizor, nije mogla da ga priušti. U istoj ovoj zemlji
žive ljudi koji su već odavno proslavili svoju prvu milijardu. I jedni i drugi su naša Crna Gora koju moramo da mijenjamo. Dakle, na kraju, poštovani prijatelji, ovo nisu lični ciljevi bilo kog pojedinca od nas. Ovo su ciljevi svakog građanina Crne Gore, svakog građanina Prijedora. Bolja, pravednija i svjesnija budućnost za sve nas. Zna Crna Gora ko smo mi bili svih ovih godina. Ja sam ubjeđen da ćete i to znati 29. marta, da ćete pozvati svoje rođake, kumove i prijatelje, da nam pomognu u onom što želimo da radimo, da promijenimo Crnu Goru. Hvala vam.